Uživanje u poslovnim temama omogućuju vam Sparky & Soft. Dobar večer i lijep pozdrav svima na početku emisije Poslovni kompas. Često čujemo mišljenje kako je najslađe i najisplativije raditi za sebe umjesto za druge. Međutim, nije lako doći u poziciju sam svoj gospodar, posebice u našim uvjetima. Jedna od najsenzibilnijih društvenih skupina branitelji, posebno je u delikatnom položaju svih ovih godina, a možemo kazati već i desetljeća nakon završetka rata. Tragom aktualnih informacija koje smo mogli pratiti nekoliko zadnjih mjeseci u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, odlučili smo večeras u Poslovnom kompasu predstaviti aktivnosti Ministarstva branitelja Hercegovačko-neretvanske županije na planu upošljavanja i samoupošljavanja branitelja. Naš gost u studiju bit će ministar branitelja ove županije, gospodin Oliver Soldo. Također imat ćemo istodobno i jedan konkretan primjer suradnje ministarstva i privatne inicijative. S nama će večeras biti i gospodin Damir Radić, direktor zadruge Eco Life. Gostima prije svega želim dobru večer u Poslovni kompas i dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer, poštovanje. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Hvala lijepo. Hvala još jednom za odziv. Kako bismo ovu temu na neki način otvorili, predlažem da svi skupa pogledamo uvodni prilog naše Marlene Trlin. Programom Ministarstva branitelja Hercegovačko-neretvanske županije podržano je 13 projekata braniteljskih zadruga, odnosno 11 projekata i dvije zadruge za osnivanje. Zadrugari koji su danas potpisali ugovore imaju obavezu namjenskog trošenja ovih sredstava sukladno svojim programima koje su dostavili. Natječaj je bio raspisan 17.11.2017. godine i okončan je sa završetkom proračunske godine. Povjerenstvo u sastavu 5 članova, znači 3 člana iz Ministarstva branitelja, te profesori sa univerziteta, Agromediteranski fakultet i Sveučilišta Agronomsko-prehrambeno-tehnološki fakultet su sudjelovali u valorizaciji njihovih publikacija i samim tim očekujemo da je izabrano najkvalitetnije. Zadrugarstvo nije lako, bez ovakve ili slične pomoći teško da bi bilo ko od nas pojedinaca zadruga mogao egzistirati. Znači, mi smo u ovim početnim fazima maltene i ovisni o sličnoj pomoći i mislim da je ovo ekstra dobra stvar, pozitivna i treba nastaviti razvijati ove projekte. Zadrugarstvo u principu, bilo braniteljsko ili ne bilo, je jedini prirodni slijed, jedina prirodna organizacija koja bi trebala da napravi most između proizvođača, poljoprivrednika u ovome slučaju i tržišta. Znači, jedino logično rješenje i mislim da je to idealna prilika za razvijanje i omasovljavanje radnih mjesta. Kroz ove 4 godine Ministarstvo branitelja HNŽ-a prema usvojenom programu vlade na raspolaganju je bilo 200.000 konvertibilnih maraka, a utrošeno je gotovo 195.000 maraka. Ministar Soldo ocijenio je uspješnim projekt poticaja za zapošljavanje te za razvoj zadrugarstva. U ovom periodu od 4 godine mi smo zatekli 2014. 3 zadruge, 3 registrirane zadruge. Danas imamo 21 zadrugu. Broj zadrugara sa braniteljskim statusom je 171, broj stalno uposlenih je 11, broj sezonskih radnika 126 i cirka 90 hektara obradivog zemljišta je u posjed ovih zadruga, odnosno koristi se i obrađuje. Ovo su svi podaci koje smo mi dobili prikupljajući sa terena od zadruga njihova izvješća. Ministar Soldo je najavio kako će u idućem razdoblju zadrugare približiti tržištu. Stoga je ministar već danas ugostio visoko izaslanstvo Podravke iz Koprivnice. Oni su predstavili svoj proizvodni program kako bi se u njega mogli uključiti braniteljske zadruge kao i branitelji pojedinci. Vidjeli smo dakle prilog naše kolegice Marlene Knezović. Vraćamo se u studio našim gostima. Već je ponešto kazano, nešto će vjerojatno dijelom biti i ponovljeno, ali to je i cilj ove emisije da malo šire elaboriramo ovo što smo pogledali u prilogu. Gospodin Oliver Soldo, ministar branitelja Hercegovačko-neretvanske županije,
po zanimanju diplomirani ekonomist, s tim da je ujedno po zvanju i inženjer poslovne informatike. Radio u Ministarstvu unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije, obnašao dužnost vijećnika u Vijeću grada Mostara, također i zastupnik u Skupštini Hercegovačko-neretvanske županije, ranije i ministar branitelja od 2014. godine. Gospodine Soldo, da predstavimo vaše ministarstvo ukratko. Pa, Ministarstvo branitelja je nastalo slijedom događanja, znači poslije proteklog rata. U Mostaru su formirane, odnosno u našoj županiji su formirane dvije uprave koje imaju nadležnost nad skrbljenjem branitelja, braniteljske populacije, tada stradalničke populacije, prije svega obitelji poginuli i ratni vojni invalida. Te dvije uprave su srasle, odnosno dva dijela jedne uprave su srasli u ministarstvo nakon usvajanja zakona o dopunskim pravima branitelja 2006. godine. Ministarstvo je nastalo i startalo s radom negdje u srpnju 2007. godine. U svom opisu poslova ministarstvo, znači skrbi o braniteljima, skrb nad braniteljima u federaciji je podijeljena nadležnost između federacije, županije i općina i dakako nas su zapala skrb o braniteljima, ona dopunska prava branitelja. Nešto sitno upravno-procesni radnji, znači za ostvarivanje prava branitelja, toga je nažalost sve manje i imamo u svojoj naravi i određene aktivnosti koje nam vlada prenosi kroz svoj rad vlade. Proračun vašeg ministarstva, ako sam dobro informiran, iznosio je 2017. godine nešto više od 3 milijuna konvertibilnih maraka, što je otprilike 1,5 ili 1,53 preciznije ukupnog proračuna županije. Ipak vi se trudite na sve moguće načine pomoći braniteljima, a posebno je zanimljiv, čini se, ovaj segment da se ljude nekako dovede do posla, kako bi se to kazalo. Kako je sve to krenulo, kako se razvijalo u vašem mandatu? Znači, ministarstvo ima proračun nešto iznad 3 miliona, međutim, tu moramo naglasiti da je to za onaj hladni pogon ministarstva, tako ću ga ja nazvat, znači za one obveze prema uposlenima u ministarstvu i ono što ministarstvo plaća za svoju egzistenciju, negdje cirka 900 tisuća maraka. Tu imamo nešto ispod pola miliona za potpore radu udruga i udruženja, odnosno fondacije i zaklade za pružanje pomoći braniteljima. I onda nama ostane negdje oko 1 700 000 u 2017. za potrošiti na dopunska prava branitelja, odnosno za programe vlade na pomoći braniteljima izravno. Doista je to na izgled ovako velik novac, međutim kad znamo da imamo utvrđeno 15 prava branitelja, da imamo jednu ogromnu silu neriješenih problema branitelja, to je jako malo i mi se trudimo, mi se borimo, znači svake godine iznova i evo hvala vladi i skupštini što su to prepoznali, pa su nam u 2018. godini osigurali već nešto iznad 2 miliona za dopunska prava branitelja. Ja se nadam da će taj trend rasta se nastaviti jer imamo prepoznate potrebe branitelja. Pokušavamo skrbiti onim osnovnim pravima, to su prava za prije svega pojačana zdravstvena zaštita, stambeno zbrinjavanje, ali u zadnje vrijeme smo nametnuli ovu temu koja je za nas jako bitna. Prepoznajući trend i stanje braniteljske populacije, odnosno branitelja, prepoznali smo da braniteljima moramo pružiti mogućnost i radnog angažiranja, odnosno približavanja branitelja tržištu rada, upošljavanja branitelja i tako smo prije 4 godine osmislili ovaj program organiziranja i pomoći razvoju braniteljskih zadruga i upošljavanja branitelja kroz braniteljske zadruge. Tu smo stavili naglasak na psihosocijalnu rehabilitaciju branitelja, jer branitelji koji su izašli iz rata, koji su prekinuli u ratu, u školovanju, u svojim nekim radnim obavezama, koji su doživjeli određene traume u ratu i na neki način izgubili vezu sa tržištem rada, trebali su našu potporu, potporu znači države, institucija, da se na neki način ponovo aklimatiziraju na radne uvjete, odnosno na kraju krajeva za izgubljene poslove, jer znamo da je bilo plansko gospodarstvo i da je trebalo oživiti na novo gospodarstvo, znači dati im mogućnost da se i samo upošljavaju, da pokreću svoje aktivnosti
i u tom smjeru po uzoru na Republiku Hrvatsku nismo mi tu puno ništa svoga izmišljali. Znači, pokušali smo prepisati ono što je već negdje provjereno. I po uzoru na Republiku Hrvatsku, kao što ste čuli, četvrtgodišnji program je završen. Postigli smo kvantitetu, koristili smo znači svoje potencijale i resurse u ministarstvu da u suradnji sa drugim institucijama, ovdje je spomenuta dva fakulteta, znači agronomsko-prehrambeno-tehnološki, agromediteranski, ali i sa Zadružnim savezom i sa drugim stručnim vladinim, nevladinim institucijama koje su htjele zajedno s nama raditi edukaciju branitelja na jednom kvalitetnijem upravljanju tim zadrugama kao poduzetničkim jedinicama, ne samo kao nekakvoj socijalnoj zajednici. Jer cilj nam je oboje i socijalna zajednica koja će na neki način psiho djelovati na branitelja. Znači, u njihov psihosocijalni status je puno lakši, bolji i ljepši kad se kreću u poznatom okružju sa svojim prijateljima i kad rade s njima. A i samo ostvarivanje kroz rad daje im mogućnost da oni podignu samo svoje samopouzdanje, da podignu kvalitetu obitelji kako i društvene zajednice. Sama riječ zadruga. Evo, vi ste spomenuli malo prije plansku privredu. Taj pojam zadruga također potječe iz, kažemo tako, onih vremena planske privrede. Je li bilo u neku ruku te psihološke barijere kod ljudi da kažu pa to je propalo? Neće to uspjeti. Kako ste došli do toga da ipak prihvate? Da, mi imamo i danas, znači, za ostatke razmišljanja iz tog vremena kad je zadruga bila represiv prema našem narodu i kad se naš narod tlačio zadrugama, planskim gospodarstvom. Bilo je tu i pozitivni efekata i onda, ali uglavnom je bilo nešto neželjeno u našoj zajednici. Međutim, u svjetskim trendovima u Evropskoj uniji zadruge su socijalno-poduzetničke zajednice koje su visoko poželjne u društvu. Zadruge su skup malih gospodarstvenika koji, ili poljoprivrednika koji se lakše snalaze na tržištima, kako na tržištima repromaterijala, tako i na tržištima proizvoda. Znači, kad zajednički djeluju i treba ostvariti sinergiju tog zajedničkog djelovanja i ostvariti pozitivne efekte tih zadruga. I mi ćemo i dalje nastojati promovirati braniteljske zadruge kao nekakve uspješne modele i okupljanja branitelja, ali i uspješne modele nastupa na tržištu. Kako bismo sada malo uključili gospodina Radića u ovaj naš večerašnji razgovor, ja ću vas zamoliti da otvorimo temu suradnje ministarstva sa Podravkom. To je jedan jako značajan i perspektivan projekt. Kako je do toga došlo i u kojoj fazi sada? Projekt Podravka je ono što smo mi najavili, znači završetkom ovog četverogodišnjeg programa. Mi smo u obavezi da ponudimo što dalje. I ja sam već tada najavio da ovo što smo postigli je dobro. Omasovili smo zadrugarstvo, educirali smo zadrugare, ali mi moramo ići korak dalje jer smo zamijetili da braniteljske zadruge nisu baš sve tako uspješne na tržištu. Znači, treba im pomoć tu. I onda smo odlučili napraviti iskorak u smislu da ponudimo suradnju sa drugim gospodarstvenicima, gospodarskim subjektima ili ustanovama koje žele pomoći razvoj braniteljskih zadruga. U tom momentu, evo, paralelno nam se javila i nekakva ponuda nam stigla iz Podravke da žele po uzoru na Hrvatsko ministarstvo branitelja u Zagrebu, ono je potpisalo ugovor o suradnji sa Podravkom. Oni kao tvrtka imaju potrebu za sirovinskom bazom, šire svoju proizvodnju, uspješni su i prepoznali smo u njima mogućeg potencijalnog partnera s kojim bi se isplatilo surađivati na promoviranju i podizanju braniteljskog zadrugarstva. Znači, to je onaj iskorak naš koji želimo napraviti da braniteljima približimo tržište proizvoda ili da braniteljima damo gotov proizvod sa jasnom tehnologijom proizvodnje i da oni, koristeći svoje resurse, kako ljudske, tako i poljoprivredne, da ostvare se u proizvodnji i imaju siguran plasman proizvoda po točno utvrđenim cijenama i samim tim su bliže korak uspjehu i opstanku na tržištu. Vrlo je interesantno i vjerojatno su velika očekivanja od tog projekta. Gospodine Radić, za sami početak, ja ću vas zamoliti da predstavite vašu zadrugu EcoLife. Pa, naša zadruga je nastala početkom 2013. godine na inicijativu nas par pojedinaca koji smo bili nezadovoljni dosadašnjim načinom
distribucije naših proizvoda, odnosno sve se svelo na veletržnicu u Tasovčima u Čapljini, gdje smo mi padali u milost ili nemilost nakupcima, prekupcima i tako sličnim ljudima, gdje nikada nisi bio siguran hoćeš li prodati, po koje cijeni ćeš prodati, odnosno niste se mogli planirati šta proizvoditi, koliko se može zaraditi, koje artikle proizvesti. Znači, iz jedne nesigurnosti probali smo se organizirati u zadrugu. Ja mislim da smo mi među prvim koja nosi naziv i braniteljska u ovoj našoj županiji. Tako da smo iz te neke nesigurnosti probali nešto uraditi da krenemo ka tržišnoj ekonomiji. Što mislimo da je jedan od preduvjeta da bilo koja zadruga može egzistirati i opstati na tržištu. Kakav je odnos sa Ministarstvom branitelja? Kazali ste upravo to je jedna od prvih braniteljskih zadruga. Vaša iskustva i općenito, koje su to još sve otvorene mogućnosti? Pa naša iskustva su pozitivna uglavnom. Mi smo prije nego što je počeo projekat u našoj županiji koji je ministar govorio, mi smo ostvarili poticaj od Ministarstva branitelja Republike Hrvatske kao pomoć Hrvatima u BiH, braniteljskim zadrugama konkretno, gdje smo u početku, imali smo sreće, tako da kažem, u početku našeg djelovanja dobili smo poticaj za bunar vode da izbušimo, što je nama u Dubravskoj visoravni vrlo bitno. I to nam je dalo jedan poticaj, motiv da krenemo dalje. Na taj javni poziv je nastavljeno preko Ministarstva branitelja HNŽ u sljedećim fazama, tako da nam je to dalo dodatnu snagu, energiju, poticaj da nismo sami, da možemo nešto uz naš rad računati i na pomoć razno raznih ustanova, prije svega u ovome slučaju je to ministarstvo. I naravno uz našu veliku rad, trud, zalaganje smo došli do nekih rezultata koje mislim da smo opravdali postojanje. Evo, bit će ubrzo peta godina našeg postojanja. Vašeg postojanja. Sad ste u poziciji surađivati sa jednom od najznačajnijih tvrtki ne samo u Hrvatskoj, nego u jugoistočnoj Europi, s jednim od najpoznatijih brendova jugoistočne Europe. Prema svim pokazateljima radi se dakle o spomenutoj Podravki. Kako vi vidite tu vašu poziciju, vaše mogućnosti, vaše šanse? Pa početkom siječnja na inicijativu Ministarstva branitelja Podravka je održala u Kosači prezentaciju svojih potreba, odnosno radni sto, gdje su oni prezentirali svoje potrebe za jedan petogodišnji plan sa realnim potrebama, gdje sam ja vidio svoju neku priliku. Naime, od početka osnivanja zadruge, smisao zadruge je da poznati artikal radimo za poznatog kupca po poznatoj cijeni. Znači, to je smisao djelovanja naše zadruge. Mi smo čekali ti neki 5 godina da nam se ukaže neka ta prilika ili šansa koju ne bi trebali i ne bi smjeli iznevjeriti i prokockati. Tako da sam pokrenuo inicijativu prema ministarstvu i prema Podravci da probamo već ove godine izrealizirati neke te početne količine prema Podravci, ujedno da se i mi oprobamo u toj proizvodnji i Podravka da vidi da ima odgovornog partnera u BiH, odnosno u našoj županiji, da naše radne sposobnosti koje mi imamo, naše kapacitete, da probamo pretočiti u nešto konkretno. O kojim se konkretno proizvodima radi kod vas? Mi smo dobili ponudu iz Podravke da za njih probamo ove godine proizvesti. Znači, radi se o papriki crvenoj rogi, radi se o kornišonima i radi se o feferonima. Gospodine Soldo, Podravka je jedna tema koja, evo, malo prije smo kazali, puno obećava, ali i puno dakako zahtjeva i logističkog, organizacijskog, na neki način i onog poslovnog, u pravom poslovnom smislu. Što zapravo očekivati od Podravke ukoliko se optimalni uvjeti postignu ovdje u našoj županiji i općenito u Hercegovini?
Da, nama je Podravka se desila kao jedna pozitivna priča. Znači, u našem prestrojavanju na susret naših braniteljskih zadruga i branitelja proizvođača sa potrebama na tržištu tih proizvoda poljoprivrednih. I da, kako da je to brend koji mi trebamo prihvatiti, tu priliku moramo iskoristiti. Ono što ministarstvo je učinilo, bilo je servis, znači susreta Podravke i branitelja, odnosno braniteljskih zadruga, i to će i dalje činiti. Osobno sam, znači, obišao naše načelnike iz ovog južnog dijela županije. Prikupili smo sve podatke o potencijalima poljoprivrednog zemljišta za uzgoj Podravkinih proizvoda, odnosno proizvoda koje bi Podravka mogla koristiti kao sirovinsku bazu. I doista je se tu javilo dosta zainteresirani već u startu za eventualno moguću suradnju. Međutim, mi kao ministarstvo stojimo svima otvoreni na raspolaganju. Evo, drago mi je da je jedna braniteljska zadruga, koja je perjanica braniteljskih zadruga u našoj županiji, prepoznala tu poslovnu priliku, i ovo je jedan dobar model, znači, uspješnog snalaženja braniteljske na tržištu i korištenja te pružene prilike. Ministarstvo će i dalje biti servis, znači, rada ovim zadrugama, i pokušat ćemo i dalje, ovo je jedan od projekata, mi ćemo pokušati dalje servisirati susret branitelja sa poslovnim poduzetnicima koji mogu pružiti to, ali ja od Podravke konkretno očekujem da će oni, kao što su najavili na sajmu Mostarskom sajmu, da će prezentirati jedan projekt koji je još puno širi od ovoga projekta kornišoni, feferoni i paprika roga, a to je proizvodnja industrijske rajčice. Znači, njihova proizvodnja industrijske rajčice u Hrvatskoj je sada, po njihovim riječima, odnosno poslovnom planu koji su izložili ovdje na okruglom stolu, negdje cirka 12.000 tona. Oni tu proizvodnju žele utrostručiti, učetverostručiti. Njihov poslovni plan ide dalekosežni, možda 10-20 godina unaprijed. I oni žele na ovom području Hercegovine, koje je kompatibilno klimatski sa Istrom, možda čak i povoljnije, gdje imamo nekakve poljoprivredne površine koje klimatski odgovaraju i sa zemljištem, a imamo jedan radišan narod koji je izučio se više u poljoprivrednoj proizvodnji. Obično ovi povrtlarski rani kultura, tu smo najbolji, ali evo, snalazimo se i u svemu drugom, to je pokazalo Smilje. Znači, imamo potencijal koji sad treba iskoristiti i koji će vremenom nadići Ministarstvo branitelja. Ministarstvo branitelja je pionir u ovom projektu i mi ćemo doista svoje resurse podložiti uspjehu ovog projekta radi nas. Znači, da bi braniteljske zadruge postale stabilne na tržištu, prepoznatljive, da bi ovo što je gospodin Radić rekao, proizvodile konkretne proizvode za konkretnog proizvođača i gdje bi bilo malo fluktuacija na tržištu, znači, gdje bi oni mogli na takav način dugoročno opstati. A ono što očekujem ja od Podravke sad kao nekakav ekonomista, očekujem da će taj projekt dići Hercegovinu na noge ako se i s ove strane naše i sa Podravke bude ušlo realno u taj projekt, ako se bude realno bez špekulacija planiralo i izvršavalo, znači, sve obostrane obaveze. I ja imam čak i od načelnika općina koje sam obišao, znači, uvjeravanja da će na neki način sve prepoznate projekte takve da će poduprijeti. Znači, naši gospodarstvenici također bi trebali iskoristiti priliku i Hercegovina bi mogla živnuti na ovom projektu. Ali, kažem, to su očekivanja. Sad su istražne radnje. Na sajmu koji će se desiti u 4. mjesecu će oni prezentirati taj projekt i onda ćemo svi zajedno, nadam se, rasti sa Podravkom, jer Podravka ima tendenciju rasta. Vjerojatno će tada na prezentaciji na sajmu biti na neki način kazani i oni osnovni kriteriji što Podravka očekuje od onih koji će biti njezini kooperanti, jel tako? Jer vjerojatno tu neće biti baš lako zadovoljiti kriterije. Pa evo, mene na neki način hrabri činjenica da je Podravka to dala u ruke vrsnih profesora koji su dokazani u poznavanju ove materije s aspekta istraživanja i praćenja razvoja poljoprivredne proizvodnje, i oni su dobili zadatak da pripreme jedan prezentacijski materijal, i ja očekujem da će taj prezentacijski materijal zajedno, kažem, sa istraživanje naših potencijala doći do jednog konkretnog projekta i da ćemo možda već ove godine imati pilot projekt
na uzgoju ove industrijske rajčice. Biće svakako interesantno u tim vremenima koje dolaze. Gospodine Radić, malo ćemo još i vas uključiti. Proizvodnja hrane na ekološki, zdrav, prirodan način. To je vjerojatno kod nas još uvijek pionirski i vrlo zahtjevno i reklo bi se neisplativo. Jesam li u pravu? U pravu ste 100%. Pa gledajte, mi imamo problem. Naša zadruga ima cilj da postigne, da podigne nivo svijesti građana da se treba početi zdravo hraniti, jer nemamo alternative za to. Znači, mi kad tad ćemo morati početi razmišljati prema tome. A problema da ima, što kao i svakom poslu. O čemu se radi? Za proizvoditi kvalitetnu zdravu hranu, to je skup posao. Znači, ne možete koristiti konvencionalne zaštitna sredstva, đubrivo i tako dalje. Znači, to mora sve ići na prirodni način, što u velikoj mjeri poskupljuje proizvod koji je u konačnici skup za krajnjeg proizvođača, jer ne može biti jeftin. A mi imamo problem kakav imamo, znači naš standard ne dozvoljava konzumaciju tih skupih jela, odnosno ja na svom iskustvu imam povremenu konzumaciju jela, što nije biti smisao konzumiranja zdrave hrane, nego je smisao da se to svakodnevno konzumira da bi bio organizam zdrav, što je logično. A konzumiranje ovih nezdravih stvari ima dalekosežne posljedice ne samo na nas, nego i na našu djecu i na naše potomke. Mislim da bi trebalo i društvo kao društvo, ne mi samo pojedinci. Tako je, promijeniti mentalni sklop i razmišljanje prema ovome. I onda ja mislim da će nam biti svima u konačnici puno bolje. Jasno je u kojem smjeru treba dakle kretati. Treba će tu još puno truda, navikavanja ljudi da se vrate tom zdravom načinu života i zdravoj ishrani. Ali čini mi se da su trendovi na neki način došli u naše krajeve, samo nam malo standarda nedostaje. U svakom slučaju, vjerujemo da će Ecolife, ali i drugi uspješni proizvođači, ostati i postojati i dalje i razvijati se. Otkrili ste mi jednu tajnu da postoji još puno prostora u našem području, a to smo i ranije imali u emisiji Poslovni kompas jednom prilikom. Naime, kod proizvodnje smokve naše hercegovačke, imate tu isto tako neke planove? Pa tako je, imamo. Mislimo da naša južni dio Hercegovine ima nevjerovatno velike mogućnosti u proizvodnji mediteranskih voćnih vrsta tipa šipak, smokva i masla, jer to je opće poznato. S tim što je, recimo, smokva po meni je strašno perspektivna i interesantna iz više razloga, vrlo je jednostavna, dugotrajna, rodna, na cijeni, a nevjerovatno veliko je potražnje, odnosno tržište, prije svega Evropske unije, Skandinavije i tako dalje. Mi kao zadruga smo se okrenuli podizanju jednog velikog nasada smokava, gdje smo u suradnji sa općinom Stolac dobili na korištenje zemlju, gdje idemo u podizanje velikog nasada, možda čak najvećeg u BiH ili u regiji, smokve, tako da možemo na smokvi bazirati domaću proizvodnju, normalno uz ovaj projekat sa Podravkom, da idemo razvijati naše tradicionalne autohtone proizvode, jer mi nismo još možda ni svjesni šta imamo, šta se može postići na našim poljima i koje blago imamo. Hvala i puno uspjeha želimo. Gospodine Soldo, mi smo nekako pred krajem naše emisije. Morat ćemo vas zamoliti za još nekoliko važnih informacija koje su, pretpostavljam, braniteljskoj populaciji vrlo interesantne. Vaši planovi za dalje, što ministarstvo još će uraditi u ovoj godini, ali i u godinama koje dolaze? Mi smo, znači, u fazi izrade novog zakona. Novi zakon će biti prilagođen jednim dijelom i potreba zapošljavanja branitelja. Međutim, u ovom prelaznom periodu dok zakon ne ugleda svjetlo dana, mi ćemo na vladi ponuditi jedan program gdje ćemo ovu lepezu
samoupošljavanja i upošljavanja branitelja proširiti na još potporu za otvaranje obrta, pa čak i braniteljima koji se bave, imaju obiteljska poljoprivredna gospodarstva ili su individualni poljoprivrednici, branitelji, znači koji jednostavno svojim radom žele doprinijeti i razvoju zajednice, ali i podići kvalitetu života svoje obitelji. Znači, na taj način smatramo da je to prevažno da branitelji se radno angažiraju i da se osjete korisnim u društvu. Taj program će, ja se nadam, biti na jednoj od narednih vlada i odmah po tom programu mi ćemo, znači, i raspisati javne pozive, ovo, kako sam već malo prije rekao, gospodarstvenicima koji žele sudjelovati u tim projektima zajedno sa braniteljima. Ono što je nama još jako bitno, znači, nastavit ćemo edukaciju, tako da planiramo i otvaranje jednog referalnog centra za braniteljske zadruge, pa možda i za sve branitelje koji se bave nekakvim poduzetničkim aktivnostima. Taj centar će biti jedan servis, centar koji će braniteljima pružati informacije. Preko njega ćemo možda moći aplicirati i udružiti svoje snage sa drugim referalnim centrima, jer ostvarili smo suradnju sa referalnim centrima u Republici Hrvatskoj i očekujem možda čak i toliko daleko, evo, da najavim iskorak, zajednička suradnja prema europskim fondovima ili drugim fondovima koji će poduprijeti tu poduzetničku aktivnost branitelja. Nama je jako bitno da stvorimo jednu zakonsku pretpostavku, legislativu, poduzetništvo kroz braniteljske zajednice i povećanje kvaliteta života smo ugradili i u strategiju naše županije. Znači, i to je nama jedna potpora da se možemo pojaviti bilo gdje reprezentativno sa nekim programom prema fondovima Europske unije ili sličnim fondovima koji podupiru takve stvari. Tako da očekujem da ćemo u ovome segmentu odgovoriti puno ozbiljnije, jer imamo veliku potrebu. Razvojačeni branitelji su nam ostavljeni na milost i nemilost i oni vape za bilo kakvom pomoću. Tako da se nadam da s ovim našim aktivnostima u koje se već uključilo i Federalno ministarstvo branitelja, oni u tekućoj godini predviđaju izdvajanje za braniteljske zadruge iznos od 2 miliona. Znači, Hrvatsko ministarstvo branitelja također će poduprijeti 5 braniteljskih zadruga u Bosni i Hercegovini sa po 100.000 kuna. Tako, znači, raditi na kvaliteti, podizanju kvalitete rada braniteljskih zadruga, kvalitete projekata, i ja sam siguran da će to biti jedan put ka uspjehu upošljavanja branitelja i psihosocijalnom razvoju branitelja, uključivanja u društvenu zajednicu. Zasigurno je to dobar put. Mi se nadamo da je i ova emisija barem jednim dijelom otvorila neka pitanja ili skrenula pozornost na njih i da smo u neku ruku barem smo nastojali pomoći da se o ovome ipak čuje glas. Gospodo, hvala vam za gostovanje u Poslovnom kompasu. Hvala, hvala vam. Tema upošljavanja i samoupošljavanja branitelja toliko je široka da se njoj valja povremeno vraćati i pratiti nove ideje i projekte s ciljem postizanja optimalnih rezultata na zadovoljstvo svih, a prije svega onih koji se odvaže krenuti u neki samostalan projekt, dakako uz potporu zajednice. Našim gostima koji su večeras pokušali približiti ovu temu svima koji su razgledali, ja se još jednom najsrdačnije zahvaljujem za sudjelovanje u emisiji, a u nastavku pogledamo pregled poslovnih događaja u proteklom razdoblju kojeg priprema kolega Damir Bliznac. Od 3. svibnja počinju letovi na relaciji Mostar-Zagreb. Tim je povodom u gradu na Neretvi organizirana prigodna svečanost. O važnosti uspostave zračne linije između Mostara i Zagreba dovoljno govori ovaj kadar sudionika svečanosti, na kojem su između ostalog dva gradonačelnika, jedan premijer i tri ministra iz dvije zemlje. Mostarski gradonačelnik Ljubo Bešić je kazao kako nakon 12 godina nije bilo lako pokrenuti ovaj projekt koji će uvelike pomoći razvoju gospodarstva Hercegovine. Mostar će postati tako sve više dostupan i moće prezentirati sve svoje turističke i gospodarske potencijale i sigurno da ćemo biti jedan od rijetkih gradova koji ima šta pokazati u multietičnosti, multikulturalnosti i svemu onome što krasi Hercegovinu. Spomenut ću samo Marijansko svetište Međugorje koje je neposrednoj blizini, spomenut ću Tekiju Blagoje, spomenut ću Manastir Žitomislić, Sabornu crkvu i sve ono što karakterizira jednu pravu multietičku sredinu, a i sastav stanovništva nam
to isto tako jamči. Ja se veselim kao i svi ljudi koji su dobronamjerni, čekali ovo 12 godina. Dobro je da se to pokreće. Hvala svima koji su doprinijeli tome da se to dogodi. I neka leti dva put jedno od 3. ožujka, možda i češće, a neka leti najmanje 12 godina. Hrvatski ministar prometa i infrastrukture Oleg Butković u Mostar je došao s pozdravima svog premijera Andreja Plenkovića i cijele hrvatske vlade. Evo, ovo je danas sigurno veliki dan za grad Mostar i za Bosnu i Hercegovinu. I to je još jedna potvrda da Republika Hrvatska sa svojim prvim susjedom, s kojim dijeli gotovo 1000 km granice, želi razvijati kvalitetne i dobrosusjedske odnose. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije aktivno podupire rad Mostarske zračne luke, a po riječima njezinog predsjednika Nevenka Hercega to će činiti i dalje. Vjerujemo kako će ova uspostava zračne veze između Mostara i Zagreba doprinijeti većoj međusobnoj povezanosti, ali ne samo međusobno većoj povezanosti gradova, nego i ukupno povezanosti gospodarstvenika, većim investicijama i svem ostalom što će, ako Bog da, iz toga slijediti. I ono što mogu obećati dok sam na ovoj poziciji, da će vlada u narednom razdoblju još snažnije podržavati razvoj zračne luke i svih ovih aktivnosti. Rad Mostarske zračne luke financijski podupire i Federalno ministarstvo prometa, koje je prošle godine Mostarskoj luci dodijelilo 4 milijuna maraka. Toliki je iznos predviđen i ove godine. Posebnom studijom je utvrđeno da pokretanje novih redovitih linija nije moguće započeti na čisto komercijalnoj osnovi, odnosno bez sufinanciranja dijela početnih troškova i podjela rizika, te smo se zbog toga i odlučili da subvencioniramo uvođenje ove redovite zračne linije. Na taj način su se osigurale izrazito konkurentne cijene karata na zadovoljstvo svih građana. Cijena povratne karte kreće se od 89 eura. Zrakoplov će iz Mostara za Zagreb letiti ponedjeljkom i petkom, a iz Zagreba u Mostar četvrtkom i nedjeljom. Takav red letenja prilagođen je privatnim i poslovnim potrebama putnika, a osobito transfernih putnika koji iz Zagreba će imati izvrsne veze za cijeli svijet. Tako da, uz to, ne manje važno je istaknuti da će ova linija prometovati tijekom cijele godine. Prema dostupnim podacima, stanje u gospodarstvu u Širokom Brijegu i Županiji Zapadno-Hercegovačkoj ukazuje na pozitivne trendove. Ključni pokazatelji su povećanje ukupnog prihoda i broja zaposlenih. Poručeno je na tradicionalnoj večeri s gospodarstvenicima koja je održana u Širokom Brijegu. Središnja tema ovogodišnjeg susreta bila je gospodarstvenici i prostorno planiranje. Ovom prigodom predstavljen je novi prostorni plan grada Širokog Brijega za razdoblje od 2012. do 2032. godine, pa je susret bio prilika da se gospodarstvenici informiraju o njegovim glavnim odrednicama, posebice kada su u pitanju gospodarske zone i mogućnosti gradnje novih poslovnih objekata. Mi smo svake godine skrenemo, damo naglasak na određene teme. Ove godine smo dali naglasak na prostorno planiranje, pošto je aktualno to i na županijskoj i razini našoj gradskoj, tako da ćemo tu doći i određeni stručnjaci koji nam rade te prostorne planove, pa će upoznati naše gospodarstvenike o tim planovima. Znači, to su, nama su gospodarstvenici, mislim, prebitni i da oni imaju apsolutno pravo i potrebu da oni upoznaju se sa našim, evo, i tim planovima. I svakako ljudi su sa velikim poslovnim iskustvom i imaju šta reći i na te planove. Bilo je govora i o značaju projekta brze ceste Mostar Široki Brijeg Grude, granica s Republikom Hrvatskom, i o utjecaju buduće trase te ceste na lokalno gospodarstvo. Također susret je ujedno bio i prigoda za upoznavanje gospodarstvenika s najnovijim izvješćem o stanju gospodarstva u Širokom Brijegu i Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, te o aktualnim projektima, europskim fondovima i mogućnostima za apliciranje projekata od strane poduzetnika. U Širokom Brijegu imamo značajnih poduzetnika, značajnih tvrtki koje utječu na gospodarstvo u našoj županiji. Međutim,
i ostale općine u našoj županiji dosta dobro stoje i to je razlogom što naša županija, evo po svim pokazateljima, bar kad je statistika u pitanju, pozicionira se u sam vrh uspješnih županija u Federaciji Bosne i Hercegovine. Široki Brijeg u istinu ima gospodarstvo koje opstaje i ne doživljava neke velike padove, pa i broj uposlenih i sve ostaje na nekakvoj razini, nema tih padova, čak i nekih povećanja. To je tako, a to je nama problem je što ove država i sustav, što pogotovo financijski sustav, nije pošten prema sredinama koje daju veći doprinos. Treba, ja se slažem, voditi računa i o sredinama koje ne mogu opstati od svojih prihoda, ali nam sredinama kao što je Široki Brijeg i više treba novca da bi stvorili još veće uvjete da bi ti ljudi mogli još više prihodovati i državi i pojedincima i gradu i svakom. Uz većinu lokalnih gospodarstvenika i predstavnika županijske i gradske vlasti, susretu su nazočili i predstavnici međunarodnih organizacija s kojima Široki Brijeg surađuje u projektima jačanja lokalnog gospodarstva. Prvi kontakt i razgovor s potencijalnim poslodavcima studentima je od presudnog značaja za rano usmjeravanje i stjecanje određenih vještina i znanja. Upravo zbog toga na Fakultetu strojarstva, računarstva i elektrotehnike u Mostaru održan je dvodnevni sajam zapošljavanja. Tamo je bila i naša ekipa. Sajam je od iznimnog značaja jer se kroz ovakve projekte nastoji približiti studente tržištu rada, ali i same poslodavce upoznati s kvalitetnim kadrom i mladim ljudima koji su spremni za sve vrste izazova. Ovo je prvi sajam poslova na sveučilištu, ja ću reći na našem fakultetu. Cilj sajma je da na jednom mjestu skupimo poduzeća i studente, da i studenti osjete potrebu tržišta, ali da poduzeća osjete potencijal ovih mladih ljudi i jednostavno kroz razgovor da se nađe zajednički jezik i interes oko toga da studenti nađu posao, a poslodavci nađu najbolje inženjere. Dekan se pohvalio dobrom suradnjom s poslodavcima te istaknuo njihovu važnu ulogu u stjecanju prakse za studente. Današnji sajam poslova na neki način rezultat dosadašnjeg našeg rada i suradnje sa poduzećima kroz naš projekt studentske prakse, koji je se pokazao kao jako uspješan i dobro ocijenjen i od strane poduzeća i od strane studenata. Evo, ove godine mi imamo negdje oko skoro 50 projekata koje smo dobili za naše studente koji na petoj godini idu na studentsku praksu. Pomoćnica rektora Vesna Kazazić nije skrivala oduševljenje današnjim događajem. Smatra kako je ovo velik događaj ne samo za fakultet, nego za čitavo sveučilište. Pa evo, ja bih rekla, ovo je sumornoj Bosni i Hercegovini jedna lijepa vijest. Zamislite da gospodarstvenici dolaze na fakultet i da traže studente i da im nude zaposlenje. Naime, jedan od strateških ciljeva sveučilišta, kao što znate, jeste suradnja sa gospodarstvom. I mi smo i timove akreditatora koji su radili institucionalnu akreditaciju, dakle i ovi iz Bosne i Hercegovine, Agencija za znanost i visoko obrazovanje Republike Hrvatske, su konstatirali da nemamo dovoljnu suradnju sa gospodarstvom. Zbog toga smo mi kao jedan od strateških ciljeva najavili tu suradnju i zaključci koji smo donijeli na prvom gospodarskom forumu idu u tom pravcu. Dakle, želimo da nam gospodarstvo više kreira naše nastavne planove i programe koji će biti dobri za tržište rada. Želimo da nam što više stručnjaka iz gospodarstva dolazi na naša predavanja i da uči studenti, da mi učimo od njih, a želimo da studenti realiziraju svoju stručnu praksu u poduzećima. Ovo što danas čini gospodarstvo je još jedan iskorak. Dakle, na jednom mjestu su i gospodarstvenici i studenti. Studenti da vide kako je okruženje u gospodarstvu, a poslodavci da prepoznaju profile studenata koji će im sutra trebati i da eventualno nekog uposle. I ako danas uposlimo ili dogovorimo upošljavanje jednog studenta, to je veliki iskorak. Studenti na ovo gledaju kao veliku priliku za usavršavanje, ali se nadaju i mogućem kontaktu s budućim poslodavcem. Ovo je jako važno za naše studente, budući da rijetko ko od studenata ima uopće bilo kakvog radnog iskustva i uopće doticaja sa poslodavcima. Dakle, danas imamo neke radionice poput pisanja CV-a, motivacijskog pisma, koje je od velike pomoći za
pa ne samo za studente, nego i za bilo koga danas. Pa sigurno da može pomoći i naročito starijim godinama, ali i nama koji smo recimo na prvoj, drugoj ili trećoj godini. Možemo se upoznati s firmama, sa kadrom koji oni traže i stjecati neka nova znanja. Pa smatram da ovaj događaj može pomoći svakom studentu, isto kao i meni, pronalasku posla ili upoznavanje sa novim firmama našim. Tako. Tko zna što vrijeme nosi, možda netko od studenata koje ste danas ovdje vidjeli bude mladi inovator, o čijem će se izumu nadaleko čuti. U Posušju je održana stručna radionica Pokretanje mreže znanja. Dio je to aktivnosti u okviru projekta Compete Plamet s ciljem poboljšanja institucionalne potpore i usluge malim i srednjim poduzećima u sektoru metala i plastike u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, Bosni i Hercegovini i Republici Hrvatskoj. Pogotovo nas veseli što je na cijelu priču razvoj mreže znanja odziv dobar privatnog sektora i, kao što je rekao ravnatelj razvojne agencije županijske, vlada jedna pozitivna atmosfera, ako cijele priče jedna pozitivna energija, evo i u samom obilasku svih tih zainteresiranih strana za ovaj projekt. Ljudi su iskazali veliku podršku projektu, znači da je projekt pun pogodak. Evo, nadamo se da će njegova realizacija teći željenim smjerom, željenom dinamikom i da će se privesti kraju uspješno. Poduzetnici su prepoznali vrijednost ovoga projekta, jer svi se na neki način slažemo da fali educirane radne snage. Znači, suočavamo se sa problemom da nam ljudi odseljavaju, pa oni koji znaju raditi idu vani za neke normalno bolje plaće, bolje uvjete. Na ovaj način bi njima osigurali kvalitetnu radnu snagu. Projekt Compete Plamet dio je Interreg IPA programa prekogranične suradnje Hrvatske, Crne Gore i BiH vrijednog preko 1.600.000 eura. Projekat je dosta konkretan jer dosta je vrijedan, pa tako planiramo od tih, ajmo ih nazvati konkretne stvari, u poslovnoj zoni Osrdak ovdje u Posušju uložiti dosta novaca u infrastrukturu i opremiti njihov tehnološki park sa najmodernijim CNC strojevima kojima bi vršili obuku kako za naše srednjoškolce, predstavnike završnih godina strojarskog fakulteta, tako isto bi u mogućnosti bili doći tu na obuku i oni koji već rade u nekim privatnim tvrtkama koje se bave proizvodnjom metala plastike, pa i oni koji nemaju zaposlenje mogli bi tu doći i obučiti se za CNC operatera. Jedna od bitnijih stvari u cijeloj ovoj priči, cijelom ovom projektu, nabavka CNC strojeva, obuka kadrova za obradu metala, plastike, a samim time stručni i obučeni mladi kadrovi, pretpostavka da će imati i bolje plaćena radna mjesta, bolje uvjete rada, evo, i što će u konačnici doprinijeti boljem standardu i života u samoj općini Posušju. Prvi konkretni potezi koji se naslanjaju na projekt već su povučeni. Na zadnjoj sjednici općinskog vijeća donesena je odluka da se u srednjoj strukovnoj školi u Posušju uvede nastava za smjer CNC operater. U razgovor sa našim gospodarstvenicima uočili smo da postoji potreba za obučenim kadrom i, evo, i sam projekt je rezultat tih nekakvih napora da se nađe i ova priča uvođenja samo u skladu tih potreba uvođenja novih zanimanja za CNC operatera. Nositelji projekta su Razvojna agencija Zapadnohercegovačke županije HERAG i Razvojna agencija Šibensko-kninske županije iz Republike Hrvatske. Emisija Poslovni kompas naše TV, poštovani gledatelji. Meni preostaje još se zahvaliti svima koji pomažu da emisija svake srijede dobije svoj okvir i sadržaj, a posebno hvala našem sponzoru za podršku i povjerenje. Iako se to podrazumijeva iz konteksta, ipak ću napomenuti. Poslovni kompas, ali i svi drugi sadržaji naše TV, otvoreni su za ovakav vid suradnje s tvrtkama koje mogu pronaći svoj interes kroz potporu našemu radu. Zahvaljujem se i svima vama na pozornosti, poštovani gledatelji, i želim vam ugodan ostatak večeri uz program naše TV.